Bijeli braće Halilović i Osim Albina Galenovića. I posljednog pravojeća će sa posljednog pravojeća Daši Koženjevi Jusiće sa svojim zanimljivim i Čafiće sa svojim čukama. Kesu. Come on!
А и чешка его со сумки, Добро. Što se tiče i ove 2023. imat ćete dobre snimke, gledat ćete puta izvane televizije, djetka će se gledati na strana dome. Pozdravljaj i želim vam na sretnu utrošnju 2023. da se što više družimo na svojima, pjevamo, zabavno. Oba dobra. Djevo! Bijeli! Koliko je star, druže? Koliko je star? 2 godine. Jel ovo prva borba, jel? Gdje uskaj koji put? Čo, uskaj, žur. Sa svojim čutkom.